priznajemo povijesno pravo hrvatskog naroda na samostalnu državu. Slobodni narodi Europe i svijeta. Anno Domini 1992. Supruga Vuka Draškovića jasno progovara. Srbija je bila agresor te i dan danas vodi Miloševićevu politiku. Zatišje o porezu na imovinu. Mi progovaramo. Što on znači za Hrvate diljem svijeta? Razgovaramo o najvećem hrvatskom matematičaru u povijesti. Ne o Ruđeru, nego o Vilimu. Poštovani gledatelji, dobrodošli u Sliku Hrvatske. Mnogobrojni hrvatski i BiH portali prošli su tjedan prenijeli tekst Danice Drašković, supruge nekadašnjeg srpskog oporbenog političara Vuka Draškovića. Evo što je među ostalim istaknula. Ratovali smo dosta. Išli smo u Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu, pa najzad na Kosovo. I što smo učinili? Poraženi svugdje, istirani smo iz Slovenije, Hrvatske, iz Bosne i naravno s Kosova. Ostavili smo krvave zločinačke tragove za sobom koje sada otkrivaju po Haškom tribunalu, na suđenjima političkim i vojnim komandantima, podsjeća Draškovićeva, te postavlja pitanje što sad? Na to pitanje odmah i odgovara. Već 12 godina razvlačimo poraze, ne priznajemo da smo krivi, da smo zločinci i agresori, da smo u tuđe zemlje slali vojsku i kriminalce, ubijali, pljačkali, palili, rušili, silovali. Hoćemo to prodati svijetu kao patriotizam, obranu naroda i teritorija, ali ne ide. Surova istina groblja na tom putu od Vukovara, Knina, Srebrenice, Sarajeva do Kosova, hladnjače pune albanskih civila po jezerima Srbije, policijski poligoni puni skrivenih s Kosova prenesenih tijela Albanaca, opljačkane banke, porušene kuće, uništene obitelji, to su tragovi naše sramote koji govore na svim jezicima svijeta i jasno opisuju udruženi zločinački pothvat, baš kao što su kazali haški tužitelji. Hrvatski program Radio Vatikana prenio je i osvrt na riječi gospođe Drašković. Završili su njezinim citatom. Svi srpski političari, koliko god se kitili europejstvom, zapravo vode Miloševićevu politiku. Uputili smo i gospođi i gospodinu Draškoviću poziv za intervju. Do početka emisije se, nažalost, nisu oglasili. A sada porezi na hrvatski način. Nakon velike bure oko najavljenog poreza na nekretnine, odnosno na imovinu, zavladalo je zatišje. U mnogim razvijenim zemljama potiče se štednja u svrhu izgradnje vlastitoga doma, odnosno kuće ili stana, kako bi ljudi nakon dugogodišnjeg rada bili što manje na teret društvu. Osim toga, to potiče proizvodnju i rast gospodarstva u cjelini. Osvrt Vladimira Lušića. Istina je, u nekim se zemljama plaća porez na nekretnine. Ali to se uglavnom odnosi na druge, treće, četvrte nekretnine, na one koje se smatraju poslovnim investicijama. Dakle, ne na djedovinu, ne na nekretnine prebivališta ili boravišta, ne na vlastiti dom. Rad, štednja, odricanje, ulaganje u vlastiti dom i obitelj spadaju među temeljna ljudska prava. Ona su zaštićena ustavima, odnosno konstitucijama. Ulaganje u vlastitu kuću podržava se, a ne kažnjava. Nažalost, prvi dojam je da hrvatski prijedlog zakona na nekretnine indirektno poručuje onima koji još uvijek imaju posao da ne rade i ne štede za vlastiti dom, nego da potroše novac, recimo na skijanja u Švicarskoj i ljetovanje u Turskoj. Čini se da prijedlog zakona poručuje mladima da traže od roditelja ušteđeni novac za iseljenje u Australiju, Kanadu ili Novi Zeland. Na taj će se način valjda smanjiti broj nezaposlenih u Hrvatskoj, kao što se je to radilo u Jugoslaviji. Dojam je da prijedlog zakona poručuje umirovljenicima i nezaposlenima da prodaju teško stečene kuće ili stanove po bilo kojoj cijeni da bi mogli plaćati račune i poreze. U doba Otomanskog carstva i kasnije porez, odnosno harač, plaćao se od ovaca ovcom, od krava kravom, od žita žitom. Danas, međutim, porez je novac. Nije moguće otkinuti komad nekretnine, nakrcati ga na kamion i odnijeti u poreznu upravu da bi se platio porez. Glavno pitanje, međutim, vezano je uz poruke koje prijedlog poreza šalje, kao da poručuje Hrvatima u svijetu i mogućim ulagačima da ne dolaze u Hrvatsku.
kao da ih nagovara da ne prodaju svoje teškim radom, štednjom i odricanjima stečene nekretnine ili investicije na koje su već platili porez negdje u svijetu, odnosno da s tim kapitalom ne grade kuće ili kupuju stanove u kojima bi stanovali prigodom poslovnih ili privatnih dolazaka u Hrvatsku, jer će zato biti kažnjeni hrvatskim porezom na nekretnine. Srećom, Hrvatska je danas demokratska država u kojoj se putem javnih rasprava može podržati kvalitetne prijedloge ili odbaciti ono što je kontraproduktivno za društvo. Predloženi zakon o porezu na nekretnine može, ali i ne mora biti usvojen. Fokus javne rasprave svakako bi trebalo biti pitanje hoće li porez na nekretnine u predloženom obliku donijeti više štete nego koristi. Iako je riječ o brojkama, s našim gostom nećemo razgovarati o porezima nego o matematici. Što više o najvećem hrvatskom matematičaru u povijesti. Želja nam je u slici Hrvatske progovoriti o velikim hrvatskim povijesnim ličnostima svjetskih razmjera koje su ili pale u zaborav ili pak uopće za njih ne znamo. U studiju pozdravljam profesora Zagrebačkog fakulteta elektrotehnike i računarstva, doktora Darka Žubrinića. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, gospođo Vidović-Krišto, puno vam hvala na pozivu. Čestitam vam na izvrsnim emisijama koje sam do sad imao prigode vidjeti. I puno vam hvala na pozivu da se nešto čuje o malo poznatom našem matematičaru, Willemu Felleru, koji je u Njemačkoj poznat kao Willi Feller, u Hrvatskoj je kao student bio Willem Feller, a rođen je kao Willibald Srećko i kršten u crkvi Svetoga Marka. Znači, njegovo ime se mijenjalo, međutim, prezime Feller očevidno nije hrvatskog podrijetla, međutim, on se smatra Hrvatom, iako njegovi preci su zapravo jedna mješavina austrijsko-židovska. Njegov djed je inače bio židovskog podrijetla iz Ukrajine, iz Lviva, odnosno Laova. Njegova matematička karijera je zapravo počela već u Zagrebu. On je kao najveći hrvatski matematičar zapravo svoje matematičke temelje stekao pohađajući osnovnu srednju školu i dvije godine studija matematike na Zagrebačkom sveučilištu na tadašnjem Mudroslovnom fakultetu. Rođen je godine 1906. i to je bio na neki način jedno pionirsko razdoblje početaka hrvatske znanosti općenito. Međutim, u ono vrijeme je Feller imao veliku sreću da je imao vrlo kvalitetne profesore na Zagrebačkom sveučilištu, tako da se tijekom studija zapravo već i oformila ideja za njegovu disertaciju koju je obranio kao 20-godišnjak na sveučilištu u Göttingenu. Da vam malo samo dočaram situaciju u toj nevjerojatnoj obitelji zagrebačkoj. On je imao ukupno 7 braća i 4 sestre. Bilo ih je 12 u toj velikoj obitelji. Otac njegov je u Hrvatskoj i u zagrebačkim krugovima još poznati od tog matematičara Willema Fellera. Naime, taj otac njegov iznimno važan za arhitekturu i početak farmaceutske industrije u Zagrebu, jer je imao jednu iznimno uspješnu tvornicu u Donjoj Stubici, tako da je za Hrvatsko Zagorje on bio recimo važan radi toga jer je, zahvaljujući toj tvornici, prvi put došla i pošta i telefon u Hrvatsko Zagorje. Ta obitelj je bila tako dobro stojeća da je početkom 20. stoljeća, znači već 1904. godine, otac Fellerov bio u stanju izgraditi jednu velebnu palaču na Tomislavovom trgu broj 4. Tu zgradu vrijedi pogledati, to je odmah kraj umjetničkog paviljona, vrlo fascinantna građevina. Drugo još poznatije mjesto je sadašnji Europski dom. To je gradio Fellerov otac. Ta zgrada imala puno drukčiju vizuru, ja bih rekao puno, puno ljepšu nego danas. To je bila secesijska arhitektura i to je bio i prvi neboder u gradu Zagrebu, četverokatni. On je bio velika senzacija 1906. godine građen. I treća, još interesantnija zgrada je najljepša vila u gradu Zagrebu u Jurjevskoj 31A. Znači, to je bila zgrada koja je bila projektirana za veliku obitelj od 12 djece, za znači oca Eugena Viktora Fellera. I evo, u tom miljeu vrlo imućnom se i mali
Wilhelm Feller razvio, rođen je 1906. godine i roditelji su mu priuštili najbolje što se uopće moglo zamisliti u to vrijeme. Evo, doktore Žubriniću, toliko temeljit uvod, moram se najprije zahvaliti za komplimentove na početku izrečene, nisam ih zaboravila. Ovo je, nisam vas htjela ni prekidati, jer zaista ovo bio jedan kompaktan uvod zapravo u priču o Wilhelmu Felleru. Nećemo se naravno na obitelji moći toliko zadržavati. Tako, ali bitno je znati okviri. Ali evo samo još jedna poslastica. Svako od tih 12 djece imalo svoju guvernantu. To znači i učenje stranih jezika, izobrazba, ponašanje i sve ostalo. On je, znači, kao 17-godišnjak upisao Zagrebačko sveučilište, studirao je 2 godine i kao 20-godišnjak je na preporuku svojih profesora, kao izniman talent, otišao u Göttingen i tamo je već za godinu dana završio studij, skrativši studij matematike u najjačem tadašnjem matematičkom središtu u svijetu, uz Pariz, završivši ga za samo godinu dana, to jest 1926. U svojoj 20. godini je on već bio doktor znanosti. Biti doktor znanosti ono vrijeme nije isto što i danas, međutim to je veliki podvig, habilitirao je za 2 godine, ali nažalost uskoro se pojavio problem dolaska nacizma, a on sa svojim židovskim korijenima je naravno bio primijećen, uočen, pa čak i od njegovih nerazumnih kolega matematičara s kojima je objavljivao, ima je određene neugodnosti radi kojih je godine 1936. emigrirao najprije u Skandinaviju. Tamo se oženio sa svojom bivšom studenticom, Klarom Nilsen, i iz Skandinavije, znači boraveći u Danskoj, Švedskoj, kod jako poznatih tadašnjih matematičara i fizičara, jedan od njih je, na primjer, Niels Bohr, Nobelovac, i puno poznatih matematičkih imena, on je odlučio iz SAD-a otići u Ameriku. Poznato je da je ta... Iz SAD-a otići u Ameriku? Oproste, iz Evrope u Ameriku, iz Skandinavije u Ameriku. Znači, računa se oko 50 najvažnijih u to vrijeme najkvalitetnijih matematičara, uglavnom židovskih korijena, su emigrirali iz Evrope i to je bio za Evropu, a pogotovo za Njemačku, jedan nenadomjestiv gubitak. Ali gubitak na kojem je zapravo SAD i njegova znanost narasla. Do tada Amerika nije bila, moglo bi se kazati, toliko snažna. Nevjerojatno baratate podacima, stvarno zadivljena sam. Nezahvalno je možda uspoređivati, prije svega zbog vremenske razlike od 200 godina, na to ste me već upozorili, ali ipak neprijeporno je da je Wilhelm Feller najpoznatiji hrvatski matematičar u svijetu, pa čak i od Ruđera Boškovića. Nezahvalno je uspoređivati te dvije osobe, ali u matematičkim krugovima ja vam garantiram da je Feller daleko, daleko poznatiji. I pogotovo u teoriji vjerojatnosti, ja mislim da nema čovjeka koji se bavi ozbiljno teorijom vjerojatnosti, ali da ne bi znao za to ime. Evo da to pokušam malo objasniti. Feller je uvršten među 14 osnivača teorije vjerojatnosti kao znanstvene discipline. To je jedno iznimno važno područje matematike koje je danas važno u kojekakvim područjima kojima se nekada nije moglo niti sanjati, uključujući računalstvo, ali i, na primjer, problematika dionica, problematika biologije, razno raznih slučajnih procesa. Evo, to su sve teme kojima se teorija vjerojatnosti bavi. A Feller je autor jedne od najvažnijih knjiga u teoriji vjerojatnosti ikada napisanih. Radi se, koja je i prevedena na mnogobrojne jezike. Koja je prevedena na 4-5 jezika. To je knjiga u 2 dijela, u 2 sveska. I prva knjiga je objavljena 1950. godine. U godini kad je on postao redoviti sveučilišni profesor na sveučilištu u Princetonu. To je, kao što znamo, jedno od 10 najprestižnijih američkih sveučilišta, a to znači i najprestižnijih sveučilišta i na svijetu. Te iste godine, kada je on imao samo 44 godine, on je objavio i knjigu na kojoj je radio prethodnih 8 godina uz puno drugih poslova. I ta knjiga je bio veliki događaj u povijesti teorije vjerojatnosti, pa i u povijesti matematike. Još jedan nevjerojatni podatak je da su Rusi preveli tu knjigu u vrijeme kad je Rusija daleko ispred od SAD-a u području teorije vjerojatnosti. Rusi su preveli već iduće 51. godine tu knjigu i rusko izdanje mislim da ima preko 400 stranica. Zanimljivo je da su Rusi izdali još nekoliko izdanja
tog prvog sveska, pa i drugo izdanje, čije američko izdanje se pojavilo 16 godina kasnije, 1966. Ali je zanimljivo i ja bih rekao još indikativnije da za važnost Fellerova dijela, da je predgovor tom drugom izdanju prvog sveska Fellerovog, predgovor je pisao najveći ruski matematičar u povijesti, jedan od najvećih matematičara 20. stoljeća uopće, koji se zove Kolmogorov. Imamo mi niz podataka koji govore o tome da je on bio ne samo znanstveno, nego i jako društveno priznat. Dakle, tu su mnogobrojna priznanja, pa uključujući ono priznanje predsjednika SAD-a. Evo, dakle, da počnemo sa tim priznanjem. Postoji priznanje u SAD-u koje se u Americi smatra najprestižnijim znanstvenim priznanjem uopće koji znanstvenik u Americi može dobiti, a to je Nacionalna medalja za znanost ili na engleskom National Medal of Science. I tu Nacionalnu medalju za znanost svake godine dodjeljuje američki predsjednik u jednoj specijalnoj ceremoniji u Bijeloj kući i ta je nagrada ustanovljena negdje oko 1959. godine. Prvi put je dodjeljena 60. i Feller je, ja ne znam, negdje 10. otprilike po redu. On je naime dobio 69. godine. 1969. godine od tadašnjeg američkog predsjednika Nixona. To je veliko priznanje, najveće koje američki znanstvenik može dobiti, a još kao dodatna potvrda tome, treba znati da u američkim znanstvenim krugovima Nacionalna medalja za znanost ima veću težinu nego Nobelova nagrada. Feller je među svim hrvatskim znanstvenicima u Americi, a ima ih strašno, poznatih, jedini koji je ikada dobio nacionalnu medalju za znanost. Do danas niko osim Fellera nije dobio nacionalnu nagradu za znanost. Istina je ono što kažete, da je u Hrvatskoj on još uvijek relativno nepoznat kao i mnogo drugih pojedinaca, pa evo, to je dodatan razlog što vam se zahvaljujem da ste me pozvali, jer mislim da i vaša emisija, koju iznimno cijenim, može tome doprinijeti. Još jedan dio koji je zanimljiv, plenarno predavanje koje je on održao na Svjetskom matematičkom kongresu, zapravo isto nešto što nije ni jedan hrvatski znanstvenik ili možda je postigao da je došao u priliku govoriti tamo. Što se područja matematike tiče, tu sam siguran da je William Feller jedini hrvatski matematičar koji je ikada imao čast održati predavanje i to plenarno predavanje, to treba istaknuti, na nekom od svjetskih matematičkih kongresa. Moram malo objasniti što je to. Svjetski matematički kongres održava se svake 4 godine i plenarni predavači, njih 15-ak iz područja matematike, imaju čast iz pojedinih područja prikazati najznačajnija dostignuća u svom području u proteklih 4 godine. Feller je bio taj koji je tu čast imao za područje teorije vjerojatnosti. Znači, među tisućama, pa možda i desecima tisuća znanstvenika koji u svijetu rade samo u tom području, Feller je te godine bio izabran. Dobre, on se inače i sam deklarirao kao hrvatski znanstvenik. To sam htjela sad za kraj poentirati. To je nešto što je meni izuzetno bilo drago za pročitati. Uz sva ta dostignuća i postignuća i tu veliku slavu svjetsku koju je stekao već za života, on zapravo, i unatoč tomu što je promijenio svoje ime, nije više bio William Feller, nego William Feller, on nikada nije zaboravio svoje korijene. On je redovito zapravo i surađivao sa hrvatskim sveučilištem, držao predavanja ovdje. Tako je. To je nešto fenomenalno. Tako je. Ne samo surađivao, nego i pomagao našim znanstvenicima. Evo, možemo se pohvaliti. Moj iznimno dragi profesor, akademik Sibe Mardešić, inače možda danas jedan od najznačajnijih matematičara u Hrvatskoj, je radio u sasvim drugom području matematike koje se zove topologija. Međutim, on je kao mladi znanstvenik imao sreće, moglo bi se reći, upoznati profesora Vilima Fellera kad je gostovao na Zagrebačkom sveučilištu, čini mi se 1953. godine, i tada ga je njegov profesor Željko Marković u Zagrebu predstavio tom prigodom Felleru. A profesor Mardešić u to vrijeme imao ideju da ode u Princeton na Institute of Advanced Study. I Feller je bio jedan od onih koji su mu pomogli u tome preporukom, kontaktima. I evo, profesor Mardešić se živo i dan danas sjeća svoj susreta sa profesorom Fellerom, a jednom je sa suprugom bio i na večeri kod njega gost.
Doktore Žubriniću, puno vam hvala što ste bili gost Slike Hrvatske. Puno vam hvala i ovo je samo skica za jednu možda puno veću i ozbiljniju emisiju o Feldru. Nadam se tako. Hvala vam lijepo. Poštovani gledatelji, mi prelazimo na rubriku gospodina Borisa Ljubičića. Gospođa je nešto stavila u kontener. O, ne, gospođa je nešto izvadila iz kontenera. Ma zapravo u stvari je stavila. Izvadila. Možda. Ako film vrtimo u jednom smjeru, ona je stavila. Ako vrtimo u drugom smjeru, ona je izvadila. To je ona teza o vodi u čaši. Da li je ona dopola puna ili dopola prazna. To vam je slika Hrvatske. Dizajn treba Hrvatskoj. Ovaj vapaj ne možemo dovoljno često ponoviti. Nakon analize dizajna država Švicarske, Danske, Velike Britanije i Japana, danas govorimo o Kanadi. Dobar dan, gospodine Ljubičiću. Dobar dan. Evo, nakon geometrijski jasnih oblika, ne znam, križeva, pravokutnika i kruga, danas javorov list. Da. Pa, ja sam donio jedan takav list. I ja sam. Sad vi svoj pokažete po času. Gledatelji vide. On je zaista naturalistički. I on je i na zastavi gotovo potpuno takav i na neki način je suprotstavljen japanskom suncu. Jer japansko sunce je zapravo čisti geometrijski lik i nema zraka i zapravo nikoga ne podsjeća na sunce, osim što to nekako u memoriji nosimo. Međutim, ovdje ne možemo pogriješiti, radi se o jednom listu koji je takav. Vrlo je zanimljivo da je japanska zastava nastala tek 1965. godine, a da je njen početak bio 1921. godine. Dakle, radi se o tome da Francuzi i Britanci koji su tamo imali neke odnose, koji danas imaju nejasne odnose, jer, ne znam, Quebec želi da se odvoji ili tako nešto. Quebec ima plavu boju jer je to kao francusko. I tako, je li, opredijelili su se za crvenu boju. Ja sam danas evo obukao zbog toga crvenu košulju koju inače ne nosim. Nekako preslikavajući švicarski problem na Kanadu. Tako da je, recimo, kanadska olimpijada u Montrealu, koja je bila 76. godine, 1976. zapravo bila sasvim crvena, crveno-bijela. Dakle, izgubio je Coubertin svoje boje, jer ima on pet boja u krugovima. I vrlo je zanimljivo da je taj oblik poprimio oblik, oni su rekli da su to staze, da je to stadion, a zapravo je bio oblik lista. Oni imaju zapravo jedan mali problemčić, to je da je taj list, pošto je on naturalistički, zapravo mora ga se izvoditi skoro naturalno. Pa onda u raznim tehnikama, kao što je recimo na stvarima koje su, imate i vi neke stvari, vidim tu. Donijela sam svašta, ali za početak ću vam, vidim da niste danas stavili na rever broš hrvatskog vizualnog identiteta. A ovo sam kupila kad sam bila u Kanadi, znači to je prvi predmet koji ću vam dati za analizu Kanade. Kako vam se to sviđa? Pa evo, neka kamera to vidi. To je taj kanadski list. A što se tiče predmeta, dakle, što je mene iznenadilo u Kanadi, došavši u bilo koji od njihovih malo većih supermarketa, svugdje postojao kutak sa kanadskim, ja ću ih nazvat kanadskim predmetima. Evo, ovo je posebno simpatičan. To je jedan sob. Evo, izvolite. Da. Zanimljivo. On ima kapu i na njoj je i list i Kanada. Pa ima i neku vestu na kojoj je opet list malo teže izveden. Neka kamera se približi i Kanada. Ali ima dole i na nozi jednu pravu zastavu. I naravno ima to i na certifikatu ili privjesnici na kojoj su tehnički uvjeti o ovom sobu. Ali igračka je toliko slatka i privlačna da zapravo kroz nju zavolite i samu Kanadu, nije li? Pa tu je ta kombinacija zapravo te, ja ću je nazvati, fine adaptacije ili neki put i prevare, da vas privuku jednim motivom koji je zapravo simpatičan i drag, a onda na njega stave identitet kojim ga odrede. Onda sam još kupila jednu vreću jer mi je trebalo za prijenos nekih drugih stvari. To je ta vreća, ali tek sam danas, pripremavši se za ovu emisiju, shvatila da je ova zastava bila unutra cijelo vrijeme. To nisam ni vidjela. Dakle, u sklopu ove torbe dobila sam i ovu malu zastavu. A da. Evo vam i zastava. A da. Evo, to je ta crvena boja kao moja košulja. Skoro. Evo vam i zastava. Dobro. I to je to. Ja ću samo ponoviti da ovaj list koji sam ja donio, recimo, oni imaju radio festival i na radio festivalu je on položen na mikrofon. Kao, dakle, list se neki put i doslovno koristi.
Dakle, nije nešto geometrijsko, nego je nešto naturalističko, nešto povezano s prirodom i nešto što je upečatljivo jednako kao i japansko sunce, koje smo rekli da je krug, ili švicarski križ koji opet ima svoju geometriju. Dakle, prošli smo nekoliko primjera koji su takozvani autohtoni i jedinstveni. Hoćemo li se osvrnuti još malo na Hrvatsku ili nećemo? Je li potrebno, nije li? Pa, Hrvatska ima kompleks crveno-bijelih kvadrata gdje mora upasti poneki plavi kvadrat, što se svi na neki način čude. Žitim, ove zemlje koje su spominjali, koje zapravo imaju tu crvenu boju kao osnovnu, nemaju plave zato što nemaju lijepo more kao mi i nemaju odnos sjevera i juga kao mi. Nemaju, šta ja znam, još poneke stvari koje su u kontekstu, jer plava boja na neki način daje jednu mirnoću za razliku od crvene koja je vrlo agresivna. I što je važno istaknuti, element autohtonosti itekako je prisutan kod hrvatskog vizualnog identiteta. Pa on je prisutan, ali nije nažalost još uvijek javno dovoljno prisutan. Sada molim režiju da nam pusti kadrove s promocije jedne knjige. Evo, jučer je u Zagrebu predstavljena knjiga Hrvatska u EU, kako dalje? Vi ste autor naslovnice, pa recite mi, je li Hrvatska u Europskoj uniji zapravo druga Hrvatska? Pa ja ću prvo prokomentirati naslovnicu. Naslovnica ima zapravo kartu Europe, koja je naravno plava jer se Europa takvom drži i ima plavu zastavu i uopće na Kubertenovom znaku olimpizma onaj plavi krug je Europa. Dakle, mi smo kao plavi, ali da smo plavooki. Ispod toga je zapravo taj jedan sublimat vizualnog identiteta o kojem smo ovdje više puta govorili, ali on se vijori na vjetru. Dakle, hoću reći da Hrvatska ide na neku vjetrometinu u kojoj je vjetar vrlo jak, ali se u isto vremeno kroz taj vjetar želi i pokazati. Dakle, to je taj identitet koji zapravo je u toj knjizi na neki način problematiziran na jedan drugi način, je li koliko su dobre ili loše strane ulaska u Europsku uniju. Ja do duše knjigu nisam čitao kad sam radio to, a svi su autori zapravo pohvalili da je to pogodilo točno temu. Da se vratim na drugu Hrvatsku, je li onda vaša poruka da na toj vjetrometrini se možemo održati jedino kao druga Hrvatska? Pa ta zastava zapravo, to je zastava ipak, je li govori o tome da je to nešto drugo. Dakle, mogli bismo reći da je to jedna mala slika druge Hrvatske, a kad će ona biti, da li će biti, to ćemo vidjeti. Hvala što ste bili gost Slike Hrvatske. Hvala vama što ste me zvali. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Uoči emisije čuli ste adresu za Hrvatsku kroniku BiH. Adresa ove emisije, kao i cijeloga programa, naravno glasi slika.hrvatske@hrt.hr. Budući da se iduća Slika Hrvatske prikazuje 29. prosinca, ovim putem vam cijela ekipa našeg programa od srca želi mir i ljubav u ovo sveto vrijeme, sretan Božić i porođenje Isusovo. I, dragi Hrvati u dalekome svijetu, nikako ne zaboravite. I vi ste Slika Hrvatske. Bez vas ona jednostavno nije potpuna. Doviđenja.